snovi počinju nakon buđenja. Kažu da se kvalitetnim planiranjem obavi pola posla. Tako je i kod renovacije kupaonice, jer će vam upravo planiranje omogućiti maksimalno iskorištavanje prostora. Najbolje je da najprije sami sa sobom razlučimo šta nam je bitno u kupaonici, šta nam trenutno smeta u toj kupaonici, što bi htjeli poboljšati, da razmislimo koju sve koristi, u kojoj namjeni, da li zadržavamo njenu trenutnu kompoziciju ili želimo promijeniti nešto. I onda kad to odlučimo, onda možemo krenuti dalje. Želite li tuš ili kadu? Hoće li ona biti samostojeća ili ugradbena? Jedan umivaonik ili dva? Koliko vam ormarića za odlaganje treba i trebate li primjerice bide? Kad smo to, ajmo reći, definirali, onda možemo dalje ići pitati stručnjake da li je to izvedivo. Tipa ako želimo promijeniti WC na neku drugu poziciju ili poziciju tuš kade sa umivaonikom, onda se trebamo svakako posavjetovati sa stručnjakom. Nakon što nam oni to odobre da može, onda možemo krenuti onaj ljepši dio. Od velike je koristi kad možete zamisliti kako će ta kupaonica na kraju izgledati. Onda je slaganje elemenata u nju jednostavno. Danas u tome pomaže 3D vizualizacija koju u svojoj ponudi imaju u ABC interijeru. Jer kad je riječ o kupaonici, kod njih se sve može pronaći na jednom mjestu. Između ostalog imaju i široku ponudu kvalitetne keramike. Pri odabiru keramike danas nam je jako lagano zato što imamo veliki izbor keramike koja nam imitira, jako dobro imitira prirodne materijale kao što su kameni, kao što je drvo, teraco, čak i neke tkanine, tako da tu je jako teško se i za odlučiti. Što se tiče nje, najbolje je paziti kod održavanja, da u tuš ne ide nešto što je hrapavo, što ima teksturu, nego da nam je laganije, a za neki dekorativni zid onda možemo uzeti nešto strukturirano. Kad ste sve lijepo osmislili i nabavili, vrijeme je za majstora. Kojeg je danas jako teško pronaći i dobiti na tržištu, pogotovo kvalitetnije keramičare. Tako da, moj savjet je, kad sve odlučimo što bi htjeli, da najprije sve kupimo, dobavimo, tako da kad ga ulovimo, da se to što prije postavi. Zato u ABC interijeru imaju posebnu ponudu ključ u ruke, gdje osim kupaonskog namještaja i sanitarija nude i majstore. Keramičar, električar, vodoinstalater, soboslikar, montažer, što god vam od građevinskih radova zatreba. Definitivno to bi nam olakšalo cijeli posao i cijeli proces i sigurno bi se prije odlučili za takvu suradnju gdje možemo dobiti sve po principu ključ u ruke. To je manje stresa i za nas dizajnere, a i za klijente. I nakon što je kupaonica zasjela u punom sjaju, ostaje samo odgovoriti na pitanje kako u njoj održavati higijenu. Pa predlažem da se odabiru materijali koji su antibakterijski, koje je jednostavno začistiti, znači da se ne ostaje na njima packe, znači matirane obrade, keramiku također matiranu, keramiku sa laganom strukturom, birati na površine koje su u tušu, oko WC-a i oko umivaonika. Jer kupaonica više nije samo mjesto u kojem počinjemo i završavamo dan, već mjesto gdje se opuštamo i za koje se preporučuje da bude uređeno prema specifičnim potrebama svakog korisnika.